Gradonačelnik Turk i predsjednik gradskog vijeća grada Zaprešića obišli su s predstavnicima grada žurne službe. Tom prilikom uz prigodne poklone zaželjeli su službenicima sretnu novu godinu i informirali se kako je protekla novogodišnja noć. Pa nova godina je srećom prošla bez nekakvih većih incidenata. Bio je zabilježen, što se i očekivalo, povećani broj alkoholiziranih pacijenata mlađe životne dobi. No srećom nekakvih većih prometnih nesreća ili nekakvih ozljeda nastalih uslijed pirotehnike nije bilo. Nova godina je što se tiče vatrogasaca prošla mirna, nismo imali do sada niti jednu intervenciju, a to je za svaku pohvalu da su građani onu našu predostrožnost pod svaku cijenu prihvatili. Na području cijele policijske postaje Zaprešić nismo imali nikakvih posebnih događaja. Hvala dragom Bogu, sve je prošlo vrlo, vrlo mirno. U ovim blagdanskim danima od Badnjaka Božića pa evo do ovog današnjega dana veseli me da zapravo naše žurne službe, a obišli smo dakle i našu policiju, hitnu pomoć je došli od naših vatrogasaca, zapravo nije bilo posebnih intervencija, niti je bilo nedoličnog ponašanja, a Bogu hvala niti požara, niti sličnih aktivnosti koje bi izazvale nešto negativno u Zaprešiću. Na neki način osuđujem se reći da je bila dosta dobra društvena svijest kada govorimo o rukovođenju pirotehnikom, a i dakle samo ponašanje naših sugrađana bilo je bez nekog većeg narušavanja javnog reda i veseli me da je tome tako. Od ove novogodišnje noći dogodile su se i dvije velike promjene na području Hrvatske. Njen ulazak u šengenski prostor te uvođenje eura kao službene valute. Znači, policijska postaja Zaprešić nakon ponoći 1.1. znači prestaje na graničnom prilazu Harmica i međunarodnom željezničkom prilazu Dobova, znači sa službom vezano za ulazak Republike Hrvatske u Schengen, te su naše snage, znači policijski službenici koji su do sada obavljali gore, preraspoređeni na druge zadaće. Samim time će i na području naše policijske postaje na drugim zadaćama nastaviti određeni broj policijskih službenika. Evo već podosta godina i moji suradnici i ja idemo iza nove godine k našim službama. Zaista ove godine imamo jednu posebnost, a to je da je 1.1. Hrvatska dakle ušla i u šengensku zonu, a isto tako i uvođena eura. Svakako da je to jedan veliki demokratski iskorak i da je Hrvatska ušla u jedan krug europskih zemalja koji danas ima sve zajedničko obilježje kao takove. Ne sumnjam, čvrsto vjerujem da će toga Hrvatska imati koristi, a možda evo ga, mi smo pripadnici te generacije koja je to upravo 1.1. i dočekala kao takovo. Ja svako ovdje moram zahvaliti hrvatskoj vladi, premijeru i svim onim dakle, koji su radili u vremenima da bi danas do toga došli. Budimo ponosni što smo dio Europe. Upravo su ulazak u šengenski prostor predstavnici policijske postaje Zaprešić obilježili sa svojim kolegama iz Slovenije, ali i sa građanima koji žive uz granicu. Znači sa kolegama iz Republike Slovenije sa kojima su zajednički surađujemo i obavljamo graničnu kontrolu godinama, obilježili smo skromno taj znači svečani ulazak Republike Hrvatske u Schengen i te smo u 23:30 na graničnom prijelazu, znači međunarodnom željezničkom u Dobovi, skinuli zastavu Republike Hrvatske. Evo za istaknuti kako su se građani, znači Harmice i okolnih mjesta, znači u ponoć samoinicijativno okupili na graničnom prijelazu, te su bili, evo kažem, svečano raspoloženi vezano za taj ulazak Hrvatske u Schengen. Govorimo o gradu policije, bih zaista zahvalio i našoj zapadničkoj policiji koja ima i svoju graničnu policiju, koja je ova desetljeća vodila taj teški iznimni posao i od 1.1. dakle nema više, kad govorimo ovdje o Zapreću, na našoj Harmici, nema granične policije. Možda jedna dobra karakteristika je upravo i činjenica, evo tako smo kolega rekli, pa i način policije, da su građani Harmice spontano došli na granicu 1.1. u ponoćnim satima, donijeli kolače, nešto za popiti, te na taj način zapravo i priznanje svim djelatnicima, ali rekao bi se i veseliti se u ovome da zaista više ne moramo stajati u redu pred granicom,
i na to ponavljam što nam zaista možemo i moramo biti ponosni. Uz ove dvije promjene koje su još jednom potvrdile mjesto Hrvatske u zapadnom svijetu, to je potvrdilo i samo ponašanje građana koji su dostojanstveno proslavili ulazak u 2020. Bravo.